U prilogu dizajnerski prostor i vodimo vas u elegantni obiteljski stan koji smo uredili u potpunosti. Vodimo vas u stan od 105 kvadrata, mlade četveročlane obitelji. Stan se nalazi u novogradnji, a studio Mirjane Mikulec uredio ga je u potpunosti. Stan je podijeljen u dva dijela. U prvom dijelu nalaze se veća dječja soba i dnevni prostor s kuhinjom, dijelom za blagovanje i dnevnim boravkom. U drugom dijelu smještena je kupaonica i manja dječja soba, kao i roditeljska soba s dodatnom kupaonicom. Što se tiče samog stila uređenja, birali smo neutralne tonove osnovnih komada namještaja, ravne linije i detalje u boji zlata. Iako velik, svega 4 kvadrata, već sam ulazni prostor uređen je u skladu s ostatkom stana. Ogledalo na frontama ormara, elegantna konzola za odlaganje stvari, ali i štukature kojima smo obogatili zidove u gotovo cijelom interijeru, zadovoljili su i estetiku i funkcionalnost i napravili odličan uvod u ostatak uređenja. Dnevni prostor od 40 kvadrata objedinjuje dvije zone, boravak i kuhinju s poluotokom za blagovanje sa 6 sjedećih mjesta. Zahvaljujući ovom rješenju zadovoljene su sve funkcije, a da je pritom prostor ostao pročišćen. Kombinirali smo nijanse neutralnih boja. Jednostavne linije namještaja dopustile su nam da se poigramo detaljima. Tako je u kuhinskom dijelu elegancija naglašena dekorom mramora i bojom zlata, koju smo provukli i u boravku. U drugi dio stana vodi hodnik iz kojeg se ulazi u kupaonicu, dječju sobu i roditeljsku sobu. Roditeljska spavaća soba prati izgled ostatka stana. Profiljenost je naglašena bogatim uzgledom kreveta, profilacijama na frontama ormara i detaljima kao što su visilice i štukature na zidovima. Zidni ukrasi su uvijek izbor kada u prostor želimo unijeti ne samo dinamiku, već i dozu elegancije. Birali smo kalcer štukature koje su se sjajno uklopile u suvremeni dizajn ovog interijera. Da bi zadovoljili želje klijenata i u prostor smjestili dovoljno ormara, bilo je potrebno pomaknuti zid prema dječjoj sobi. To naravno nije narušilo njenu funkcionalnost, a ovdje je stvorilo taman toliko mjesta koliko je nedostajalo. Dječje sobe uređene su u skladu sa željama mladih vlasnika. Kako je jedan od njih veliki ljubitelj nogometa, upravo je to bila glavna tema. Druga soba je u neutralnim tonovima, a poigrali smo se tapetom i odabirom tkanina. U obje sobe osnovni komadi namještaja su jednostavni, pa tako promjenom detalja mogu funkcionirati dugi niz godina. U stanu se nalaze dvije kupaonice. Keramika u dekoru mramora provučena je kroz oba prostora. Ona manje kvadrature vrlo je jednostavna i neutralna, a istovremeno elegantna. U onoj većoj imali smo prostora koristiti nekoliko materijala i dekora od kojih se ističu ogledala na frontama koja su prostoru dala dubinu, ali i nježna, ružičasta nijansa elemenata. Ovaj stan odlikuje spoj estetike i funkcionalnosti potrebne za ugodan život četveročlane obitelji. Ako ovaj način uređenja želite preslikati i na svoj interijer, birajte osnovne komade namještaja u neutralnim tonovima. Elemente s profilacijama koji u interijer unose dozu profinjenosti. Rasvjetu koja će dominirati prostorom. Zlatne detalje koje će zaokružiti prostor i učiniti ga elegantnim. Sviđa li vam se ovaj stil uređenja? Više informacije o tome kako ga postići potražite na portalu InDesign.hr.